Pred vama je još jedna lekcija virtualne književnosti, dakle odmah znate da ćemo se baviti nekim književnim tekstom, malo ćemo se maknuti od gramatike i bavit ćemo se riječima, ali kroz umjetnost riječi, jer smo za književnost rekli da je to umjetnost riječi zbog toga što književnici svojim riječima stvaraju umjetnička djela. Ono što ćemo mi danas raditi je sljedeće. Ponovit ćemo obilježja lirske pejzažne pjesme, o tome smo već puno govorili, dakle nećemo praktički napraviti ništa novo, već ćemo se na novom književnom tekstu prisjetiti osnovnih književno-teorijskih pojmova koje već poznajemo. Uočit ćemo stilska izražajna sredstva, za njih smo rekli da pjesnik njima postiže slikovitost. Uočit ćemo također i elemente postizanja ritmičnosti u lirskoj pjesmi, objasnit ćemo strukturu pjesme i izdvojit ćemo osnovnu misao. Prije svega molila bih vas da pogledate sljedeću slinku. Radi se o umjetničkom dijelu Vincenta van Gogha, to je Žitno polje s gavranima, a vaš je zadatak dobro promotriti ovu sliku i izdvojiti motive koje uočavate na slici. Dakle, zapisat ćete današnji datum, naziv ovog likovnog dijela, umjetničkog dijela slike i izdvojit ćete motive koje uočavate na slici, te potom vas molim da ponovno pokrenete prezentaciju. Motivi koje ste uočili na slici Vincenta van Gogha slični su onima koji se nalaze u književnom dijelu kojim ćemo se danas baviti, a to su Visoka žuta žita Dragutina Tadijanovića. Radi se o književnom tekstu koji se nalazi u vašim čitankama na 82. stranici, pa vas molim da otvorite svoje čitanke kako biste mogli pratiti čitanje pjesme. Prije svega, Dragutin Tadijanović je jedan od umjetnika stiha u Hrvatskoj, jednako kao i Dobriša Cesarić i mnogi drugi pjesnici, i on je jednom prilikom izjavio: "Moja poezija je izraz mog života, ostanem li, ostat ću po njoj." Što to znači? Mi smo već mnogo puta rekli da mi književnike, koje eto nažalost nisu više među nama, vraćamo u život njihovim književnim dijelima. Dakle, oni su svojim dijelima ostavili trag koji će zauvijek ostati među nama, a moramo ga održavati na način da čitamo njihova književna dijela. Književnost je vama ponekad neobična, ona vam je možda neshvatljiva, nerazumljiva, ali poanta i sama bit književnosti je osjećati, doživljavati. Dakle, svatko od vas na drugačiji način doživljava stvari oko sebe, pa jednako tako i književna dijela. I ono što je jako važno je da svatko od vas na svoj način shvaća pojedino književno djelo i budite otvoreni prema književnosti, čak i kada vam je možda nejasna, jer ona često skriva jako interesantne poruke. Molim vas da sada pratite pjesmu u vašim čitankama i poslušate. Dragutin Tadijanović, Visoka žuta žita. Kada u rumene zore ili u jasna jutra prolazim poljima rosnim, gdje mlad vjetar njiše teške klasove visokog žutog žita, iznenada stanem i gle, moje srce od radosti glasno kuca kao zlatan sat. Dragutin Tadijanović dolazi iz Slavonije i on je često u svojim pjesmama koristio motive slavonskog kraja. No što je to motiv? Motiv je najmanji tematski dio u pjesmi. Motiv je sve ono što potiče pjesnika na stvaranje, ono što u njemu budi razne osjećaje, ono što je njemu bilo inspiracija da stvori umjetničko djelo. Pogledate li ponovno u pjesmu, možete zaključiti da motivi ove pjesme vežu se direktno uz slavonski pejzaž. Pa su to zore, jutra, polja, vjetar, klasovi, žito, srce i radost, a čim smo spomenuli taj pojam pejzaža i izražavanja doživljaja o pejzažu, ovu pjesmu možemo reći da je to lirska pejzažna pjesma. Pejzažna je zbog toga što pjesnik izražava doživljaj pejzaža. Dakle, ono što je važno za pjesme je taj doživljaj. Znači, pjesnici ne opisuju, pjesnici ne pripovijedaju, pjesnici izražavaju doživljaj. Lirska je zbog toga što je osjećajna, slikovita, ritmična i sažeta. Motive smo spomenuli, dakle uočili smo ih u ovoj pjesmi, no oni nisu sami. Da motivi stoje nabrojani sami, to bi bilo puko nabrajanje, dakle pjesma bi bila štura, ne bi uopće nama izazvala neki doživljaj. Pa pogledajmo čime to pjesnik nadopunjuje motive da bi istaknuo svoj doživljaj pejzaža. Pogledate li motive o kojima smo malo prije govorili u svojim čitankama, možete vidjeti da uz njih nešto stoji, uz zore, jutra, vjetar, klasove,
To su epiteti, odnosno ukrasni pridjevi. Pa su zato zore rumene, jutra jasna, polja rosna, vjetar mlad, klasovi teški, žito je visoko i žuto, a sat je zlatan. Dakle, pjesnik je iskoristio stilska izražajna sredstva kako bi stvorio slikovitost. On je riječima vama dočarao taj prizor koji je vidio i sam. No ono što je još specifično za ovu pjesmu Dragutina Tadijanovića je da su u njemu prisutne i boje. Za boje bismo očekivali recimo da su prisutne u likovnom dijelu, no on je riječima iskazao da je njemu toplo oko srca. Pogledamo li ponovno u pjesmu, možemo uočiti upravo boje iskazane riječima. Kada nam je nešto toplo, kada nam je toplo oko srca, kada smo sretni, ispunjeni, radosni, veseli, boje će biti tople. Jednako tako i u likovnoj umjetnosti toplim bojama pjesnici izražavaju nekakav pozitivan osjećaj, nekakvo veselje, nekakvu radost, pa se i u ovom tekstu književnom nalaze rumena, crvena boja, žuta i zlatna. O čemu se ovdje radi? Radi se o tome da je pjesnik iskoristio upravo te boje kako bi iskazao toplinu, kako bi iskazao pozitivne osjećaje, jer da primjerice njega uz taj krajolik vežu nekakve negativne emocije, vjerojatno bi te boje bile hladne i zapravo te boje svjedoče da pjesnik na jedan pozitivan način doživljava to žitno polje i upravo ako se prisjetimo recimo kako izgleda izlaz sunca u rano jutro, vidimo da se tu pojavljaju te rumene, crvene i žute boje koje uvijek ostave bez daha jer su izlasci i zalasci sunca nešto što je jako lijepo za vidjeti. Motivi jednako tako ne stoje sami, oni su povezani u pjesničke slike, a za pjesničke slike jako dobro znamo da su to motivi povezani u cjelinu. Mi smo pjesničke slike uspoređivali s fotografijama, dakle to su motivi koji su smisleno povezani. Pjesnička slika koja prevladava u ovoj pjesmi je vizualna, dakle on osjetilom vida doživljava krajolik, primjerice rumene zore i jasna jutra, no s obzirom da prolazi tim žitnim poljima imamo i taktilnu pjesničku sliku jer su polja rosna, klasovi su teški, a on to može osjetiti, može dodirnuti. Dakle, možemo zamisliti da je pjesnik prolazio žitnim poljima, rukama dodirivao klasove i na taj način doživio te motive koje je prikazao u svom književnom tekstu. Osim vizualne i taktilne pjesničke slike, mi jako dobro znamo da postoje pjesničke slike doživljene osjetilom sluha, one su akustične ili auditivne, osjetilom njuha olfaktivne i osjetilom okusa su gustativne, no pjesnik je iskoristio vizualne i taktilne pjesničke slike. Sve pjesnik postiže slikovitost, vjerujem da odgovor na to pitanje znate, to su stilska izražajna sredstva, mi smo do sad spomenuli epitete kao ukrasne pridjeve kojima je pjesnik nadopunio motive. No u ovoj pjesmi pojavljuje se i usporedba jedna. Usporedba je stilsko izražajno sredstvo koje pjesnici često koriste u svojim pjesmama, ali i pripovjedači u svojim pripovjednim tekstovima. Neki pojam uspoređuju s nekim drugim po njihovoj sličnosti. Vjerujem da ste i vi svi doživjeli, da ste nešto ugledali i da ste rekli, ajme vidi, to me podsjeća na nešto, ovo je kao nešto. Dakle, usporedba je stilsko izražajno sredstvo uspoređivanja pojmova po sličnosti, a ovdje je prisutna usporedba moje srce od radosti kuca kao zlatan sat. Dakle, on je u tom trenutku osjetio da njegovo srce kuca, on je bio uzbuđen, bio je sretan. U konačnici bio je živ, dakle izlazak sunca simbolizira novi dan, a svaki novi dan je zapravo dar. To možemo i tako gledati u nekakvom prenesenom značenju i njega je to podsjetilo na zlatan sat s obzirom da je i samo polje zlatno. Vjerujem da je vama isto dogodilo, odnosno bili ste u situaciji da vam je zbog radosti i sreće srce zakucalo, pa ćete sada u svojoj bilježnici zapisati rečenicu i meni je srce jako zakucalo i navesti tu neku situaciju u kojoj ste osjetili toplinu oko srca i u kojoj vam je bilo jako lijepo, dakle nešto što se vama dogodilo kada možete reći da je vaše srce od radosti kucalo kao zlatan sat, znači ne mora biti opširno, napišite jednu kratku situaciju kada vam se to dogodilo i potom nastavite dalje s prezentacijom.
Dragutin Tadjanović, čija se fotografija nalazi pred vama, rekli smo da je bio majstor stiha kao i mnogi drugi pjesnici i on što je učinio, on se poigrava glasovima. Dakle, znamo da je glas najmanja jezična jedinica i ako pogledate u pjesme u vašim čitankama možete vidjeti da su neki glasovi, odnosno slova malo podebljani, dakle istaknuti su. Ono što on čini, on glasovima ostvaruje zvukovni ugođaj. Dakle, učili smo onomatopeju, stilsko izraženo sredstvo ponašanja zvukova u prirodi, znači pjesnik ovdje ne koristi onomatopeju, ali koristi druga dva stilska izražajna sredstva koja još postoje, a njima se može ostvariti zvučnost. Prvo od njih je asonanca. Dakle, asonanca je uzastopno ponavljanje samoglasnika ili otvornika, znamo da su to a, e, i, o i u, i aliteracija uzastopno ponavljanje suglasnika. Primjer za asonancu je kao zlatan sat. Ovdje vidite da su čak otvornik a je raspoređen na način kao otkucaj sata, dakle vrlo pravilno. A ponavlja se i glas r kojim se stvara taj jutarnji lagani ugođaj. Dakle, ponekada pjesnici ciljano ponavljaju iste otvornike ili zatvornike, odnosno samoglasnike i suglasnike kako bi stvorili zvučnost, ali i ritam. Mi smo dosad govorili da ritam se ostvaruje rimom, odnosno vezanim stihom, no sada nam se pojavljuju i asonanca i aliteracija, odnosno igranje glasovima kako bismo stvorili ritmičnost u pjesmi. Ono od čega se pjesma sastoji jesu stihovi, znamo da je stih redak u pjesmi, a stih s obzirom na rimu može biti slobodan i vezani. U ovom slučaju, ako ste to pozorno pratili, malo prije sam rekla da u ovoj pjesmi nema rime, što znači da je stih pjesme slobodan, ali je ritam ostvaren asonancom i aliteracijom, odnosno ponavljanjem samoglasnika i suglasnika. Ona vrsta riječi kojom se mi sada bavimo jesu glagoli, pa glagoli u ovoj pjesmi su prolazim, njiše, stanem, kuca. Odmah vidimo da se radi o sadašnjosti, ali ta sadašnjost ovdje predstavlja i svevremenost. Dakle, priroda je nešto što je prekrasno, priroda daje život, prirodne ljepote omogućuju uživanje. Dakle, mi u prirodi možemo uživati svakodnevno i tako će biti i u budućnosti, budemo li čuvali prirodu i brinuli o njoj, a pjesnik je prikazao sadašnjost, svoju sadašnjost, dakle jedan tren u kojem je bio on oduševljen tim novim danom, novim životom i novom praznom stranicom koju treba ispisati, jer tako metaforički kažemo za život da je to knjiga koju mi svakodnevno pišemo. Dakle, i glagolima je postignut također ritam. I tu upravo dolazimo do ritmičnosti kao obilježja lirike, a on je u ovoj pjesmi postignut duljinom stihova. Znači, okrenete li pjesmu to jest čitanku u okomit položaj, znači u položaj suprotan od onoga kako inače čitamo, možemo vidjeti da su stihovi različite duljine i tu možemo čak uočiti da vizualno pjesma podsjeća na žitno polje, jer svaki stih je drugačije duljine, odnosno jednako kao i klasje na žitnom polju. Ritam se postiže ponavljanjem samoglasnika, to smo rekli da se zove asonanca, ponavljanjem suglasnika aliteracija, redoslijedom riječi, odabirom riječi, u ovom slučaju to su glagoli. Dakle, ritmičnost je u ovoj pjesmi ostvarena nekakvim drugačijim elementima, a to nije rima jer je stih slobodan. Ono što nam ova pjesma poručuje jest osnovna misao, znači osnovnu misao ima gotovo svako književno djelo. Sreća je biti dio prirode, dakle to je pjesnik dočarao i bojama, odnosno riječima kojima stvara boje, epitetima, usporedbom i ostalim ritmotvornim elementima koje je koristio u svom književnom djelu. Dakle, pjesma nam poručuje da je sreća biti dio prirode i to zaista i jest tako. I za kraj, prije nego li dovršimo ovu video lekciju, još jednom ćemo pročitati pjesmu Dragutina Tadjanovića Visoka žuta žita, a upoznali smo se danas s nova dva pojma, a to su asonanca i aliteracija, dva stilska izražajna sredstva za postizanje zvučnosti i ritmičnosti. Dragutin Tadjanović Visoka žuta žita. Kada u rumene zore ili u jasna jutra prolazim poljima rosnim, gdje mlad vjetar njiše teške klasove visokog žutog žita, iznenada stanem i gle,
Moje srce od radosti glasno kuca kao zlatan sat. I pred vama se ponovno nalazi slika Vincenta van Gogha, Žitno polje s gavranima. Nju smo promatrali na samome početku, s njom smo i započeli ovu video lekciju. Pročitali smo pjesmu Dragutina Tadijanovića nekoliko puta i sada ćemo se baviti uspoređivanjem umjetničkih dijela, odnosno vaš je zadatak navesti sličnosti i razlike između Van Goghove slike i Tadijanovićeve pjesme. Motivi su slični, navešćete koji, nešto je i različito, osvrnite se i na boje, dakle motivi i boje su ono na što se osvrćete. Pročitajte još jednom samostalno pjesmu, promotrite fotografiju i pokušajte uočiti koje su to sličnosti i razlike ovih umjetničkih dijela. I ovime smo došli do kraja našega virtualnog putovanja književnosti, svijetom književnosti. Naučili smo neke nove pojmove, ponovno smo osjetili jedno književno djelo. Budite otvoreni prema književnosti, književna djela su neiscrpna i zaista se o njima mnogo može razgovarati, a već smo jako puno puta rekli i uvijek ću vam to ponavljati, najvažnije je imati mišljenje i znanje, to vam nitko ne može uzeti, a nikada se nemojte sramiti osjećati i pokazivati svoje osjećaje. Do sljedećeg književnog ili gramatičkog susreta. Pozdravlja vas učiteljica Jelena. Doviđenja.